dijeli ova pandemija. Ipak, htjeli smo da vas podsjetimo na ona lijepa vremena kada smo zajedno proslavili Isusovo uskrsnuće kroz svetu misu uz tambure. Naša su djeca se potrudila ova zadnja 2 mjeseca da imaju probe preko interneta da vam pripreme ovo što danas čujete. U ime cijele uprave i članstva Kraljice Jelene želim vam sretan Uskrs. Ostanite nam živi i zdravi i nadam se da ćemo vas sve uskoro vidjeti.